Dobar večer. Snijeg koji pada od jučer prouzročio je probleme u većem dijelu zemlje. Ipak, najizraženiji su na prometnicama. Snijeg otežava vožnju mjestimice u Gorskom kotaru, Lici, ali i u Slavoniji, te središnjoj i sjeverozapadnoj Hrvatskoj, a zbog niskih temperatura moguća je i poledica. Vozači se upozorava da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama, ne kreću na put bez zimske opreme i, ako je moguće, odgode putovanje. Iako nas bijeli pokrivač sve ograničava, na području Vukovarsko-srijemske županije za sada nisu zabilježeni veći problemi. Metla, lopata ili bilo koji alat koji je mogao pomoći u čišćenju snijega našao se u rukama građana. Čistilo se cijeli dan, snijeg nije prestajao padati. Ja sam se i sinoć ustajao negdje oko 12 sati, jer radi toga da mogu pješaci prolaziti, tako se, ali snijeg pada, mi moramo čistiti. Je li teško? Pa, i nije, malo rekreacije. Zbog snijega u ovom županjskom naselju nije bilo ni redovite tržnice, no stanovnici kažu kako ih to ne brine, jednako kao što ih nije zabrinio ni snijeg. Vrijeme mu je pojašnjavaju, pitaju se čemu tolika vika oko nečega što je prirodno za ovo doba godine. Pa ide, dobro je. Zimske radosti, idemo naprijed. Ovdje u Cestingu u Županji, zaduženom za održavanje županijskih i državnih cesta na području bivše općine Županja i sve do Vinkovačke zaobilaznice, prazne garaže najbolji su dokaz da je zimska služba na terenu i radi svoj posao. Prema informacijama iz Cestinga u Županji, s čišćenjem se krenulo sinoć u 19 sati. Riječ je o nekih 290 km cesta. Svih 7 vozila je na terenu. Bačeno je 80 tona soli i 20 kubika kamene siteži. Inače, sol se baca do temperature od minus 5 do minus 6 celzijevih stupnjeva. Nije se stajalo kako bi prometnice bile što čišće i kako bi se promet lakše odvijao. Gradska tvrtka Čistoća također je čistila snijeg. Bacili su 4 tone soli, a i uključili su traktore s ralicama. U njihovoj nadležnosti bili su nogostupi, središnji trg, te asfaltirane i neasfaltirane ceste u dužini od 55 km. Dobro je, a mada je moglo još bolje. Tu kad se ide prema pošti, stazu su nam zatrpali. Aha. Ne možemo, tu imamo dosta snijega. Razumijemo ljude, pada snijeg pa se ne stigne, ali do sad je bilo sve okej. Može se voziti? Da, može se. Dobro je, pristojno. Dobro je. A da se moglo voziti i to bez problema, potvrdio nam je i ovaj biciklist. Koliko može napraviti, a šta ćemo, mi moramo se voziti. Pa sad je bilo čisto ili ne. Pa kako biciklom na ovaj snijeg? Pa evo vidiš. Zimske gume izježi. Bilo kako bilo, sjećanje, zima je, pa i snijeg normalan. Stoga treba se prilagoditi uvjetima i prirodi. Uostalom, od svega ovoga i ne treba praviti bauk, jer, kao što reče i sugovornica s početka naše priče, pa ide, dobro je. Zimske radosti, idemo naprijed.